Bila dogodine 19.7. iz Urlja, sudija koji ostaje da sudi, Bečić, cijela porodica, želimo im sreću danas ovdje. A ja, sposobno, stvarno, ono što je donio. A, sjedi tu, ba, ne mrde. Koliko? Što će i vidi, ja nam jebno. Ovdje smo mi dizali ovako, po 90, pa ovdje po 90, pa tamo. U mene smo da koštam, da, cijel, u garaži, tamo, ovdje. Trebamo vranac onaj. Čiji je ne vranac? Sarđo! Sarđo! Vučeviću! Andrani! Bišardo! Šarvu! Prelaze sada cijelu liniju. Vidjet ćemo sada koje je to bilo vrijeme glavnog sudije. Minuta 0-2.